Hvala vam lijepo, gospodine predsjedniče. Zahvaljujem predstavniku FAO-a na ovoj prezentaciji. Svi znamo da pitanje rješavanja gladi nije pitanje hrane, nego isključivo pitanje politike. Europska unija je najveći donor zemljama u razvoju, ali vrlo često taj novac ne završava u pravim rukama niti u prave svrhe. Koliko znam, vi bi trebali podići svoj proračun sa nekih 17 milijuna dolara na 25 milijuna dolara dnevno da bi dohvatili oko 100 milijuna ljudi koji su najviše ugroženi. Pitanje je kako to postići, kako na pravi način usmjeriti onaj novac koji danas doniramo, a očigledno ne završava na pravom mjestu. Također mislim da će kriza gladi eskalirati ako ne investiramo više u otklanjanje samih uzroka. Ako želimo doći u poziciju Zero Hunger do 2030. godine, onda smatram da snažnija potpora treba ići upravo prema ruralnom i održivom razvoju i prema poljoprivredi, ali i rješavanju konflikata i svih ostalih oblika nasilja koja se događaju diljem svijeta. Sama činjenica da 20 do 30 milijuna ljudi su na rubu smrti zbog toga što su gladni, a 800 milijuna ljudi je gladno, dok njih gotovo 100 milijuna leže u krevet i ne zna što će drugi dan jesti, jesu u stvari informacije koje nas trebaju zabrinuti. Ti ljudi nisu brojke, oni su živa bića koja imaju svoje dostojanstvo. I doista smatram da moramo sa ozbiljnošću shvatiti sve poruke koje dolaze od vašeg izvršnog direktora Davida Beasleya, da se aktivno uključimo i pomognemo svako sa svoje strane koliko je to moguće. Ali naša politika mora biti jasna, mora biti ciljano usmjerena, a ne kako se do sad vodila. Hvala vam lijepo.